Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Baris Baktaš i Jagmur Yuksel su i dalje na dnevnom redu sa svojim uspješnim nastupima i bliskim prijateljstvom u TV seriji Krvavo cvijeće osvete. Međutim, čini se da su vijesti koje kruže u štampi posljednjih dana dobile novu dimenziju u vezi sa njihovim posebnim odnosima. Prema najnovijim informacijama do kojih su došli novinari, Baris Baktaš je učestvovao u televizijskom programu i dao neočekivanu izjavu. Da, istina je, imamo vezu, odnosno ljubav se rodila. Ova izjava je iznenadila gledaoce i pratioce, posebno obožavatelje Jagmura Yuksela i Baris Baktaša. Dugo su mislili da postoji samo profesionalna saradnja između njih dvoje. Međutim, ova izjava Barisa Baktaša iznenadila je sve i stvorila veliko iznenađenje. Baris Baktaš je izjavio da su svoju vezu držali u tajnosti i da im je cilj bio da privatni život drže dalje od medija prilikom donošenja ove odluke. Iako su harmonija i iskrenost para na snimanju osvojili srca publike, ova izjava je imala veliki odjek u svijetu časopisa. Međutim, kako naglašava Baris Baktaš, ova veza je samo između dva prijatelja koja dijeli svoj privatni život. Uspješna saradnja Jagmur Yuksela i Baris Baktaša na setu i njihovi profesionalni nastupi u seriji i dalje odražavaju svoju popularnost u očima javnosti. Dok su izjave para i ovaj neočekivani razvoj događaja postali nova tema rasprave u svijetu časopisa, postalo je zanimljivo kako će se bliski odnosi Jagmur Yuksel i Baris Baktaša nastaviti kako na snimanju, tako i u njihovim privatnim životima. Čini se da ovi zanimljivi događaji više povezuju publiku sa ekranom. Svoja vrijedna mišljenja možete podijeliti sa mnom u komentarima. Veliki pozdrav!